za svoja učešća u europskim fondovima u okviru ove reforme. Ja sam imao ekstenzivan intervju jučer za Hrvatsku radio televiziju, vi ste nekad bili u vrijeme SDP-a glavni direktor HRT-a ili privremeni direktor, sigurno ste gledali taj intervju, ja ću još jednom ponoviti, imamo vremena i to puno, pa ćemo sad ponoviti tu cijelu priču. Dakle, prvo, u vremenu naše vlade, govorimo od 2016. pa do 2022. reformama koje smo poduzimali u okviru financiranja lokalne i područne samouprave, prihodi ukupno, njihovi su narasli za milijardu eura. Milijarda eura od 2016. do 2022. više. Kada je riječ o prihodima koje su imali veliki gradovi, evo baš konkretno grad Zagreb, moj grad, grad Split koji mi je jako drag, grad Rijeka koji mi je jako draga i grad Osijek koji mi isto jako drag, bit ćemo u Osječko-baranjskoj županiji u petak. Dakle, prihodi su u Rijeci narasli za 32% sa 21. na 22. s osnove prihoda od poreza na dohodak i prireza. 32%. U gradu Zagrebu čini se 39% s osnove poreza na dohodak i prireza. U gradu Splitu 58% s osnove poreza na dohodak i prireza. U gradu Osijeku 59% s godine na godinu. Znate što znači? Znači, ako je ovo 100%, onda dignete još tu 60%. I vidite ukupan volumen novaca koji su ostvarili ti gradovi. Čiji su to novci? To su novci hrvatskih građana. Dakle, ti isti čelnici stranaka, koje ja poštujem, koji su dobili povjerenje ljudi u tim gradovima, kažu kad mi donosimo pakete mjera od 6,8 milijardi eura da bi pomogli građanima, gospodarstvu, vrtićima, školama, fakultetima, bolnicama, domovima za starije, svima, njima ako hoćete, pa i vama u pogledu zamrznute cijene struje, zamrznute cijene plina, snižene cijene naftnih derivata, onda je njihov narativ, a ne, nije to novac koji daje vlada, to je novac hrvatskih građana, koji onda vlada samo kao valjda skretničar tu na željeznici negdje, skreće onome kome je potrebno i mi smo sretni da budemo takav skretničar na dobrobit građana i gospodarstva. A u varijanti, kada su ukupno narasli prihodi, oni sad plaću da će neki njihov novac, dakle novac gradonačelnika X ili predstavničkog tijela Y, biti uzet baš njima jer je njihov. Pa kakve su to teze? Imaju toliko novaca da mogu servisirati sve obaveze, a apropo europskih sredstava, 680 milijuna eura. 680 milijuna eura vlada daje gradovima u središtima hrvatskih županija, svakome alocirano njegov iznos, sukladno ekonomskoj snazi i brojnosti stanovništva, bez da se mora natjecati sa nekim drugim gradom za taj novac. Dakle, teze o tome da oni neće nešto imati u financiranju ili sufinanciranju europskih fondova ne stoje. Po toj logici mi bismo isto trebali reći, oho, naslijedili smo i mi bili neki deficit, pa i neki dug i što ćemo sad, dok nemamo toliki suficit da sve ne isplatimo, nećemo prestati ubirati prihode od građana i gospodarstva, pa ne funkcioniraju proračuni i države tako. Dakle, mi smo danas u fazi da ćemo imati gospodarski rast po meni i veći od projicirana 2,2% na kraju godine, da rapidno smanjujemo javni dug, da smanjujemo inflaciju, da ćemo imati ukupno i dalje veće plaće naših građana i prosječne, i medijalne, i minimalne, a time i veće prihode za gradove. Dakle, taj cijeli, ja bih rekao, politikanski napor da se dobra reforma koja diže plaće onima koji imaju najniže plaće napadne sa ove pozicije, uzimate nam baš naš novac, a ne novac naših građana, je potpuno promašeno. To je šteta u biti. Umjesto da kažu, gle, kakva divna šansa, znači, ako Radić u Osijeku može reći, ja ću smanjiti davanja na plaće, na rad, ako to može reći gradonačelnik Dubrovnika, gradonačelnik Velike Gorice, gradonačelnik Vinkovaca, ne znam više koja što se čega, Zaprešića, koji je predsjednik udruge gradova, s kojima smo razgovarali o onda, pa valjda mogu i ovdje. A nisu ovi sad, valjda, toliko puno sposobniji nego svi ovi koji su, recimo to tako, da nisu iz vladajuće koalicije. Pitajte Hrebak, oni nema prilaz. Dakle, nije to stvar samo HDZ. Stvari su dosta jednostavne. Ovo je dobra reforma, zato i napada. Izborne jedinice su isto ok. Ste vidjeli danas u mediju. Izračunali vaši kolege iz jedne novine mandate po novim izbornim jedinicama i gled čudo, SDP profitirao više od HDZ-a. A izborne jedinice su nekako nepravedne i stvorio se gerrymandering i Frankenstein. Koji Frankenstein? Ako ste već otvorili pitanje izbornih jedinica,